Ljepše nije moglo početi, čuvenim bečarcem koji je označio početak mjeseca hrvatske knjige u Slavonskom Brodu. Bečarac je zaštićen u svijetu, priznao ga je i UNESCO, i to svi Slavonci moraju znati. A maestro Mihael Ferić zasigurno je najzaslužniji za ugled koji danas bečarac uživa u svijetu kulturne i glazbene baštine. Bečarac, da je to jedan idiom ili glavni glazbeni simbol Slavonije, Baranje, Srijema, a osim toga i Banata i Bačke, ali posebno ove naše Šokadije, gdje je on, evo, tako nekakav, rekao, zaštitni znak. A cijela ideja da se bečarac zaštiti potekla je, kaže maestro Ferić, od Babogredca Martina Vukovića, organizatora čuvene šokačke rapsodije Sto tamburaša u zagrebačkom Lisinskom. On je predložio da se taj bečarac zaštiti, govoreći meni, Dalmatinci zaštićuju sve, a mi ništa. I tako je to krenilo, najprije ušlo na listu Ministarstva kulture Republike Hrvatske, a onda na svjetsku listu UNESCO-ve nematerijalne kulturne baštine. A pregovori s UNESCO-om, dodaje, trajali su 2 godine i bili su vrlo zahtjevni. Važno je to da je on jedini, on u stvari pripada tome takozvanom tipu deseteračkih napjeva na deseteračke dvostihove, a to su Svatovci, Drumarci, Pokladarci. Svi su oni nestali sa glazbene scene, a on je ostao na glazbenoj sceni do danas, pa je čak i zamijenio Svatovac u Svatovskom ritualu i ceremonijalu. Nijedna pjesma ili napjev, tvrdi maestro Ferić, ne proizvode toliko emocionalnog naboja na granici transa ili ushita kao bečarac. I ne zna se broja bečaraca koji su ikad kroz povijest ispjevani. Taj je fundus tih deseteraca neiscrpan. Samo je Slavko Janković, slavonski melograf i sakupljač slavonskog blaga, sakupio 15.000 deseteračkih dvostihova. Dakle, to je nemoglo. Oni se i dalje stvaraju. U stvari, poanta bečarca je na stihovima. Melodija je uvijek ista, a stihovima se komentiraju događaje u selu, hvale se i tako dalje. Pa se u bečarcu šale na svačiji račun. A što je u pjesmi, to se pjevac smije, lud bi bio tko bi zamjerio, kažu bečari. Jedan od njih je i Babogredac Ilija Babić, osnivač Bečar Festa. Bečarac je izljev, šokački izljev i zadovoljstva i nezadovoljstva i sreće i ljubavi, ali po ovim prilikama najprije ovo što sam prvo rekao. To je jedini način bio da čovjek u svatovima, u veseljima, prkosi i ljubavnici i djevojci i budućem puncu i neprijatelju i to i ostalo. Ima oni koje pjevamo, koji su stari bečarci, koji ne znaš ko je izmislio, jel? A ima oni koji su novi. Bečarac je takav da ti možeš u par sekundi smisliti, pogotovo kad je naspjevavanje. Jel? I to zbilja čovjeku diže adrenalin kad se počne, još kad imaš suparnika, onda to još više i ljepše bude. Evo jedan bečarac ovako, šta znam od mene iz Bebrine, pošto sam iz Bebrine, gdje je bila cika i muzika, u Bebrine bila od uvika. Brojni su posjetitelji prigodnog programa u Gradskoj knjižnici čuli ono najvažnije o bečarcu, i to uz glazbene ilustracije, audio zapise te prigodnu izložbu knjiga i dokumenata vezanih za 5-godišnji projekt i proces nominacije bečarca na UNESCO-vu listu trajno zaštićenog svjetskoga dobra nematerijalne kulture i baštine. Kako je cijela godina posvećena hrvatskoj kulturnoj baštini, pa općenito kulturni identitet jednog naroda, jedne nacije, bez obzira da li je on kroz književnost, kroz kazalište, kroz umjetnost, slikarstvo, kiparstvo, na neki način se provlači. Također je vrlo važno i kroz narodne običaje, tradiciju i folklor, jer to nas određuje. Odgovara na pitanje tko smo, što smo, odakle smo, gdje pripadamo, i to je ono što je jako važno i za one mlade, one mlađe koji stasaju.